Brojni vjernici proslavili su Antunovo u Bobovcu Rozganskom, a svetu misu posvećenu jednom od najomiljenijih svetaca u cijelom svijetu vodio je župnik župe Svete Ane u Rozgi, Alen Vrbek. Svetog Antuna zovu svecem svega svijeta, posebno je drag i djeci, evo, zaštitnik i djece i mladeži, tako da evo danas zapravo i blagoslivljaju se i Ljiljani. Evo u našim krajevima toliko nije možda sjevernim on zastupljen, pošto mi sjevernjaci više slavimo Svetog Antuna Pustinjaka, ali evo uvijek drago je da ovdje u Bobovcu Rozganskom imamo kapelu Svetog Antuna Padovanskog gdje smo obilježili današnjeg sveca, evo sveca zapravo svega svijeta. Kao i uvijek na svetoj misi okupio se velik broj mještana koji su imali i dodatan razlog za slavlje jer je njihov vatrogasni dom zablistao u novom ruhu. Pa evo vidite, lijepo smo se danas okupili, naravno blagdan je Svetog Antuna koji se obilježava u ovom našem naselju, dakle Bobovcu Rozganskom. Svake godine je tradicionalno održi se sveta misa, okupi se veći broj ljudi. Evo vidjeli ste sami da je jedna lijepa prijateljska atmosfera, druženje. Evo došli smo danas, imamo još jedan biser koji moramo naravno naglasiti. Radi se o kompletnoj energetskoj obnovi vatrogasnog doma u ovome naselju. Dakle, DVD Bobovec je, evo, došli smo do investicije koju se duži niz godina planirala. Naravno, to su ozbiljna sredstva i trebali smo to osigurati za to sredstva. Tu se uključila Zagrebačka županija, otprilike sa 50% iznosa i ostatak će podmiriti općina Dubravica. Tako da smo evo zajedničkim snagama napravili jedan veliki zahvat na ovom vatrogasnom domu. Naravno, to nam je vrlo bitno pošto imamo ovdje puno mladih, imamo aktivne vatrogasce i stvarno su to zaslužili. Kao operativa isto tako i kao druženje i kao jedno kvalitetno društvo koje je naša budućnost. Otvorenje novouređenog vatrogasnog doma uveličao je Puhački orkestar Rozga, a predsjednik vatrogasne zajednice općine Dubravica Tomislav Horvat zahvalio se svima onima koji su na bilo kakav način pomogli u njegovoj obnovi.